Iz tog razloga alibija nema i nema opravdanja da to ne dobijemo. Budite uvjereni da ćemo to izboriti ukoliko neko zaista ne shvati da to treba odraditi jer je to njegov posao. Evo, ja bih nadopunio kolegu Jelića, s obzirom da on pretežno sindikat koji zastupuje gradski prijevoz. Ja u pretežnom dijelu imam javno-linijski prijevoz, no međutim događanja su slična, čak i ista kao i u svakom putničkom prijevozu. Na javno-linijskom prijevozu ja isto imam neke primjere koji su se dešavali, no međutim nisu poduzete adekvatne mjere koje su utvrđene člankom 315b, gdje se takav prekršaj treba kažnjavati kao kazneno djelo, a ne prekršajno djelo. To pretežno policija poduzima kao prekršajno djelo. Evo, ja vam mogu, ako želite, neke primjere što su se dešavali baš u avno linijskom prevozu. Evo, na primjer, putnik ulazi u bus sa psom. Su moji prethodno kolege iznijeli. Nažalost, primjeri su dešavanja koji se ne dešavaju od jučer, to su dešavanja koje se dešavaju dugi niz godina. Dakle, kao što je kolega Anton naglasio, nakon svih onih primjedbi koje smo imali tada, prema kako Ministarstvo unutarnjih poslova, tako i prema Ministarstvu uprave, Ministarstvu pravosuđa, da se jednostavno zaštite vozači do očito da je, kako bi se reklo, vlada smatrala dovoljno samo promijeniti članak u zakonu, promijeniti na neki način težinu samog dijela i da će sve biti riješeno. Činjenica je, naravno, kao što to obično biva, da mrtvo slovo na papiru ne može riješiti ništa, očito da ni u ovoj priči nije do sada ništa bilo riješeno.